Jel se sjećate? Što da vati čutati Ja sam tu prvi put bio, ja pričao sam o njemu za 5 ili 6 godina. Svi ljudi uveliko tu koriju. Ima i sada. Pa nije, mislim. Malo je to previše, ali je činjenica da je prema sutra. Ali u odnosu na ona Nelena, da. Što se ne zoveš ti uvijek? Tramvajem smo oni otvore. To je bilo sa školom, ne? Sa klubom? Sa roditeljima. Sa roditeljima. Rekom, možda je rukomet. Sjećam zbog trešnjevca. Možda je zlaka. 7-12 km. Odnosno uvijek u Subotici, ne znam koliko, to je bilo posljednje presjedanje. Čekali šinovu. Da. Sad se, mislim da se zove Adorija. Adorija. Znam, Adorija znam. Nadrlja. To je mi stari dom. Da, posljednje sa što ga sam ja dolazio, to je bio Nadrlja. Ja znam što Nadrlja ti. Zašto Nadrlja? Eto, susret gradonačelnika i difite. Statak drugi put.